Glava četvrta. Lijepa ti si, draga moja, lijepa ti si. Oči su ti kao u golubice između vitica tvojih. Kosa ti je kao stado koza koje se vide na gori Galadu. Zubi su ti kao stado ovaca jednakih kad izlaze iz kupala, koje se sve blizne, a ni jedne nema jalove. Usne su ti kao konac skerleta, a govor ti je ljubak. Kao kriška šipka, jagodice su tvoje između vitica tvojih. Vrat ti je kao kula Davidova sazidana za oružje, gdje vise tisućama štitovi i svakojako oružje junačko. Dvije su ti dojke kao dva laneta blizanca, koji pasu među ljiljanima. Dok dan zahladi i sjenke otidu, ići ću ka gori Smirnovoj i ka humu Tamjanovu. Sva si lijepa, draga moja, i nema nedostatka na tebi. Hodi sa mnom s Libana, nevjesto, hodi sa mnom s Libana, da gledaš s vrha Amanskoga, s vrha Sanirskoga i Hermonskoga, iz pećina Lavovskih, z gora Risovskih. Otela si mi srce, sestro moja, nevjesto, otela si mi srce jednim okom svojim i jednim lančićem z grla svojega. Lijepa li je ljubav tvoja, sestro moja, nevjesto, bolja je od vina ljubav tvoja i miris ulja tvojih od svih mirisnih stvari. S usana tvojih kaplje sad, nevjesto, pod jezikom ti je med i mlijeko i miris je haljina tvojih kao miris libanski. Ti si vrt zatvoren, sestro moja, nevjesto, izvor zatvoren, studenac zapečačen. Bilje je tvoje vočnjak od šipaka, s vočem krasnim, od cipra i narda, od narda i šafrana, od iđirota i cimeta, sa svakojakim drvljem za kad, od smirne i aloja i sa svakim prekrasnim mirisima. Izvore vrtovima, studenče vode žive i koja teče s Libana. Ustani sjevere i hodi juže i duni po vrtu mom da kaplju mirisi njegovi. Neka dođe, dragi moj, u vrt svoj i jede krasno voće svoje.